Iako proizvode ulja i tekućine za gotovo svaki model automobila, najpoznatiji su po proizvodima za PSA grupaciju. Naravno, u pitanju je Total, a ovdje trenutno imamo njihovo najtraženije motorno ulje u Hrvatskoj koje odnedavno dolazi u novoj ambalaži. INEO ECS 5W30 namijenjen je ne samo novijim, nego i starijim dizel motorima. Ovo ulje čuva DPF od preranog začepljenja i pruža zaštitu motoru i u najoštrijim uvjetima vožnje.